Robo-vlakovi. Krećemo u neotkrivene svjetove. Robo-vlakovi. Snage udružimo, zatim pojurimo. Posjedujem posebnu moć, duboko u sebi. Hrabrost ja ću skupiti i strah pobjediti. Nema zaustavljanja, najjači smo ti i ja. U pustovinama sad jurimo mi. Robo-vlakovi, upoznat ćemo prostranstva velika. Robo-vlakovi, svi smo spremni, sad je vrijeme za polazak. Robo-vlakovi, krećemo u neotkrivene svjetove. Robo-vlakovi, nepobjedivi i nerazbojni. Robo-vlakovi. Dolazi Alf. Dobro jutro, Kej. Kako si danas? Osjećam da magnetsko privlačenje prema trgu fontane postaje sve jače. To znači da tvoj magnetni motor postaje sve jači. Mislim da si sad spreman. Čekaj me, Alf. Ja dolazim. Hej, trebamo te odmah kod trga fontane. Svi čekaju samo tebe. Dobro, krećemo odmah. Lansiraj. Idemo, idemo! Upravo je došao. Ej, pogledajte ovo! Odlično. Čestitam na nadogradnji, Kej. Ali, mogu li izgraditi prugu do planinskog područja? Da, uspio si prije. I opet možeš uspjeti. Nadogradnja ti je povratila sposobnost otvaranja tunela. Mislim da možeš to odraditi. Svi vlakovi na svoja mjesta. Tok energije je dobar. Nakupljen je u trgu fontane. Energija putuje prema tunelu. Kejov motor se napaja. Napajanje je završeno. U redu. Idemo! Kej! O ne! Kej, jesi li dobro? O ne! Hladan zrak je izletio iz tunela. Patku, dodaj vodu, poprskaj ovdje. Stvarno? Zar ne misliš da će se smrznuti? Točno, želimo da se smrzne što prije. Aha!
Voda se smrznula odmah, baš kao što si rekao. Odlično, papu. Hoće li biti u redu? Biće u redu. Zaustavit će vjetar i dati nam malo vremena. Što da sad učinimo? Ne možemo ovako ostaviti planinsko područje. I sad, kad je sve smrznuto, vlakovi su u velikoj opasnosti. Hej, društvo, poslala sam Becky po nanobombe. Vratit će se uskoro. Nanobombe? Sadrže uređaj koji aktivira čestice vode u zraku i proizvodi toplinu. To je privremeno, ali je jedino rješenje za sad. Trebala se vratiti do sad. O, zdravo, Becky. Što te dovodi k meni? Becky. O, što si rekla? A, prosti, draga, ne čujem baš dobro. O, želiš da dostavim nanobombe? Je li tako? Naravno, stavila sam mnogo užarenog peluda u njih, kako je Sally zatražila. Imam zalihe novih cvjetnih sjemenki. Taj pelud je vrlo opasan. Becky. O, jesi rekla da je Sally sad? A? Što si rekla? Područje koje? Gdje je ona, Sally? Zašto joj treba toliko dugo? Javlja se Jen. Michelle se približava ulazu na trg fontane. Zdravo, kako si, draga? Opet dostava? Prođi, molim te. O, bole me leđa. Ajme, draga moja Becky, što ti je danas dušo? Kad završimo s ovim, proširit ću doseg signala za daljinsko upravljanje nanobombi, da ne moram toliko čekati. Smiri se, Sally. Michelle, konačno si ovdje. Oprostite što kasnim. Budi oprezna s nanobombama, draga. Patku, Kay, na svoja mjesta. U redu. Moramo instalirati nanobombe preko cijelog trga fontane. Znate kako se to radi, zar ne, Becky? Shvatili smo. Shvataj! U redu. Ide još jedna! Odmahni se. U redu, Sally. Sad raspali nanobombe. Becky, detoniraj sve nanobombe! Požuri! Detonacija uspješna! Fontana ponovno radi! Energija trga je vraćena! Da, ali možda ne zadugo. Kay, vrijeme je. U redu. Spreman sam. Dobro. Idemo! Ovo će biti teško. A to, drži se unutra. Kako je unutra? Možeš li mi poslati te nanobombe?
Što želiš učiniti? Samo mi ih pošalji! Dobro. Idemo, Becky. U redu, ovdje su! A to, lansiraj moje uređaje! Sad! Učinimo to! Nije uspjelo! Ali ovaj put hoće! I idemo! A sad vatra vjetar! Što se događa? Ledena oluja! Bježimo! O, šta je to bilo? Vidite ovo? Mislim da je Kay spoznao neke od svojih moći. Moja energija je gotovo prazna! Ne mogu više izdržati! Moram se vratiti na tračnice! Gdje sam